Ja mogu pozvat vjernike u cijelu Hrvatsku da glasaju za koaliciju i stranku koja zaista zastupa ljudske i kršćanske vrijednosti, to je SDP, to sam ja, Zoran Milanović u trećem licu, i to su ljudi koji su moji suradnici, to je kršćanstvo, a ovo drugo je vrlo često barbarizam, neobični. I zanima me za koga bi glasao Papa Franjo, vjerojatno za nas.